predsjedniče, cijenjeni kolegice i kolege vijećnici, cijenjeni predstavnici medija. Što se tiče prvog pitanja oko legalizacije bespravno izgrađenih građevina, odnosno oko doprinosa koji bi trebalo se platiti na te građevine. Razmišljali smo već i vjerujem da se tu manje više sve opcije slažu. I SDP, i HDZ, i HSP, i nezavisne liste. Međutim, ostaje jedno etičko pitanje. I to je zaista etičko pitanje. Što napraviti sa ljudima koji su legalno platili porez? Koji su legalno platili, pardon, komunalne doprinose. Prethodno. Kad su vadili dokumente. E sad, također razumijem situaciju ljudi koji imaju problem sa sadašnjom legalizacijom i mislim da to ne treba priječiti, bez obzira na sve. Ali to je prijedlog koji treba temeljito razraditi. Ne radi se samo o rubnim dijelovima grada, radi se o nekim građevinama u samom gradu Šibeniku. Treba taj prijedlog dobro razraditi. Prije neki dan smo razgovarali i moj kolega i gradonačelnik, sva trojica, o istoj toj temi. Razgovarali smo unutar stranaka, vjerujem svih pojedinačno. I vjerujem, kažem, da ćemo se tu svi složiti, za iduće gradsko vijeće će doći prijedlog, pa ćemo vidjeti što je realno, što je moguće i sa čime mi možemo izići. Ali kažem, jedno pitanje mora ostati svima nama ovdje, a to je šta sa ljudima koji su legalno platili. Hvala.